Igra nikad ne umara. Slogan je sada već tradicionalne i nadaleko poznate manifestacije Festival igračaka. Ovaj festival održava se u Ivanić-Gradu, a rado ga posjećuju djeca, ali i nešto stariji kojima je ovaj festival prilika da se prisjete igara iz svoje mladosti. Lijepo vrijeme, mnoštvo izlagača i šarene igračke spoj je odlične atmosfere u Ivanić-Gradu. Još jedan festival igračaka, 10. godina, 9. festival. Jedan smo putem izgubili, ali budemo nadoknadili nekad iduće godine. Zapravo smo odlučili da je 2x2 pa slavimo i 10 godina i 10. festival će iduće godine biti. Sama nekako ideja se rodila kad smo zapravo primijetili da ljudi sve manje vremena provode sa svojom djecom u igri. I to nam je onako bilo nekakav prvi motiv, ne? Jer ta vremena, to vrijeme kad ti dijete malo, kad je vrijeme da se igraš s njim, brzo prođe i nepovrat i onda ti poslije bude žal. Naravno, život ide dalje i tako dalje. Međutim, onda mi pokušavamo barem kroz ova 2 dana ljude malo podsjetiti koliko je igra važna i potaknuti ih da provode vrijeme zajedno, nek se igraju, jer velim, to prođe jednom brzo i nema više natrag. Uz izložbe kolekcionara igračaka, Lego kockica i maketa željeznica održale su se kreativne likovne radionice, face painting, pikulanje i gumi. Djeca su se mogla utrkivati drvenim konjićima, natjecati se u gađanju lukom i strijelom ili igrati alku na tatinim leđima. Ovih naših sad već, kroz ovih 10 godina standardne priče od vatrogasnih igara koji su velike izložbe, izložba kolekcionara igračaka, izložba željeznica. Ovdje je upravo kraj ovog bazena smo gdje se događaju kazališne predstave, festival dječjih zborova, prvi pljesak, mađioničari i tako dalje. Do ovih naših nekih standardnih igara od kojih možda alka na tatinim leđima kao nekakva naša prepoznatljiva priča, puno radionica, puno igraonica, puno igračaka na sve strane. Zapravo sve je pripremljeno da treba samo doći sa dobrom voljom. Festival igračaka na jednom mjestu okuplja sve što ima veze s igračkama i igrom. Osim zabavnog karaktera pod sloganom Igra nikad ne umara, cilj festivala igračaka je i promovirati hrvatske novitete iz svijeta igara i igranja, ali i sportove namijenjene za djecu i mlade. Upravo s ciljem upoznavanja djece s karateom postavljen je poligon u kojem su djeca mogla iskušati svoje vještine. Danas imamo ovdje Karate klub Mladost Ivanić, predstavlja jedan trenažni poligon gdje vježbamo fleksibilnost, agilnost, brzinu, koordinaciju, ravnotežu i spretnost. Ovaj poligon je idealan za djecu od 6 do 15 godina da usvoje one temeljne motoričke vještine. I današnji idealan dan na festivalu igračaka da djeca probaju taj neki poligon i vide šta je to karate trening, šta su to neke obične pripreme, bazične motoričke vještine koje djeca usvajaju, koje im ovako i onako trebaju za njihovo odrastanje i razvoj. Djeca su oduševljena. Djeca su jako oduševljena pošto je taj poligon jako ovako dinamičan, znatiželjan i raznovrstan. I onda djeca usvajaju brzo te vještine, a ni ne znaju, zapravo nesvjesno usvajaju kao što je neko ravnoteža, spretnost, fleksibilnost i to je nama i cilj. Da oni usvoje kao tu neku vještinu da su postali mladi sportaši, a da nisu toga ni svjesni zapravo. Da. Sastoji se od rekvizita što su gdje se vježba spretnost, i recimo preskakivanje, vježba se orijentacija i spretnost. Onda imamo poligon provlačenja, imamo poligon kao vreća za udaranje, vježba se snaga i brzina, onda imamo poligon gdje se vježba ravnoteža, poligon gdje se vježba agilnost kao što je staginjenje i puno još ostalih vježbica koje su idealna za djecu jer jako je bitno kod razvoja mladih osoba, mladih sportaša. Jako mi da se oni razvijaju u tom nekom širokom rasponu, širokoj platformi ravnoteža, fleksibilnosti, orijentacije, tako da oni budu kompletne osobe za bilo koji sport, ne samo za karate. Ako oni imaju kao mlade osobe razvijene te motoričke funkcije, kao što je orijentacija u prostoru, kao što je sposobnost koncentracije, sposobnost te nekoj izdržljivosti, onda je njima lakše i u školi, i doma, i zadaću, i u društvu, i svemu im lakše jednostavno odrastanje. Kako bi saznali iz prve ruke kakve su reakcije, upitali smo najmlađe posjetitelje. Pa super je, bio sam već puno puta i baš mi je fora. Prolazio sam ovaj poligon tam i držao sam ravnotežu i pucao sam u ove za udaranje
i niš više. I kako ti se svidjelo? Super. Imaš li možda u planu baviti se karateom? Ne baš. Ne baš. A što ćeš sada dalje raditi? Otkrivam svoje planove. Ići ću na onaj vatrogasne poligone, onda ću ići na avione kasnije i na nogomet i onda ću ići na luk i strijele. Sad sam došao u Ivanić grad, bilo mi je odlično i stvarno super je. Što si sve radio do sada? Prelazio sam poligone, udario sam veće i dobro je bilo. A ići ću tam sad do vatrogasaca i tamo ću i Kako bi se djeca okušala u spretnosti, ali i dobila vozačku dozvolu, postavljen je poligon na kojem su bicikli bili glavno prijevozno sredstvo. Danas imamo poligon za klince sa biciklićima i sa guralicama gdje nam je u cilj da se zabave klinci, a i da nešto nauče. Odnosno da nauče malo prometnih propisa, da malo razviju nekakve motorike. Poligon se sastoji od prvo slalom vožnje, gdje djeca moraju sa biciklićima, guralicama proći kroz taj slalom. Dolaze do loptica koje trebaju baciti u same gume, a poslije toga na ploču moraju doći i naći pravi znak za obilježeni pješački prijelaz koji trebaju zalijepiti i onda je cilj što prije se vratiti natrag. Kako se djeca snalaze? Odlično, fantastično. Dapače, znakove jako dobro znaju. Polupani lončić, Alka na tatinim leđima još su neke od igara koje su predstavljene na festivalu igračaka. Naša dječica može odigrati polupani lončić, zatim hvatanje ribica, Alka na tatinim leđima i to bi uglavnom bilo to. Kako su djeca zainteresirana za ovakve igre? Super im je, znači mislim da su takve igre najbolje jer su u stvari najjednostavnije. Alka na tatinim leđima, to je uvijek nešto što vole klinci jer ipak je nešto što mogu raditi s roditeljima ako su malo preplašeni ili sramežljivi, tata je tu pa bodri ih. Znači lovljenje ribica to se nekad davno prije na onim karnevalima radilo, znači to je uvijek nešto koliko je ribica teška pa se dobije nagrada, znači baš kako ste rekli, kako je bilo prije. Bogat program i iznenađenja za djecu i odrasle koji su kroz 2 dana mogli uživati u carstvu igračaka, raznim natjecanjima, kazališnim i mađioničarskim predstavama dječje tematike, zabavnim i edukativnim radionicama te igraonicama i više je nego razlog za ponovni dolazak na sljedeći festival igračaka u Ivanić gradu.